Dobro večer svima. Imali smo posle izgubljene utakmice prošlog vikenda sedmicu jako trudnu, jako napornu. I šef stručnog štaba Slaviša Stojanović sa svima nama u stručnom štabu, puno energije, puno truda, mnogo razgovora i timskih i individualnih sa igračima, pre svega na psihološkom planu, tako da je bilo jako važno večeras pobediti i osvojiti tri boda i nastaviti put dalje ka ostvarenju ciljeva nad Levski. Prvo poluvreme smo imali kontrolu, dali smo dosta rano golove, tako da smo sve vreme imali kontrolu, dobro smo pripremili, analizirali smo protivnika koji igra specifično malo sa tri igrača, centralna zaštitnika i dosta gusto u odbrani, a sa dva igrača gore i dolaskom još iz drugog plana prave opasne kontranapade, uspeli smo to da zatvorimo. Na poluvremenu je bio dogovor da racionalno ne trošimo mnogo energiju i da budemo spremni već u sredu, imamo nov meč. Nekoliko igrača imaju male kontuzije, pa smo hteli to da sačuvamo, tako da smo priveli onako rutinski utakmicu u kraju. Imali smo u drugom poluvremenu još neke položenja gde nismo iskoristili, a sve u svemu jako nam je važno bilo da uzmemo tri boda i to smo uspeli. Čestitam i protivniku koji je bio maksimalno korektan i svim našim igračima na uloženom trudu. Smatram, će prvo to poluvreme Левски влезе в мача много съсредоточено, нямаше и капка подсиряване. Ние опитахме да играем 3-5-1-1, но явно нещата при нас не се получиха, особено в защита. Стояхме далече от нападателите на Левски, много лесно ни проиграваха с двойни подавания. Така получихме бързо 3 гола. Вече второто полувреме променихме, минахме на 4-4-2 и смятам, че така стояхме по-добре. Левски бяха си решили матча. Второто полувреме не бяха така настоятелни, но съвсем заслужена победа за отбора на Левски. Влезнаха им положенията, головите ситуации, които създадаха, и трите точки така са им за тях по-ценни и съвсем заслужено ни победиха.